Nova sisačka sportska dvorana Zeleni brijeg ujedno i prva gradska sportska dvorana izgrađena je u rekordnom roku, te je i prije završetka dobila nagradu Kolos za projekt krovne konstrukcije, koju dodjeljuje Hrvatska komora inženjera građevinarstva. Podsjetimo, ugovor za izgradnju dvorane Zeleni brijeg potpisan je u rujnu 2019. dok je u srpnju 2020. nakon istražnih arheoloških radova započela i gradnja objekta. Otvorenje dvorane istakla je gradonačelnica, veliki je dan za Sisak. Dan prepun emocije, vjerujem, za sve Sišćane koji su godinama, desetljećima sanjali da će grad Sisak konačno imati gradsku sportsku dvoranu. Zašto je bitno da je gradska sportska dvorana? Zato što nam je na raspolaganju 0 do 24, 7 dana u tjednu, 12 mjeseci u godini. I zašto je baš ova dvorana toliko značajna i zašto nam je toliko prirasla srcu? Pa vjerojatno zato što smo je izgradili u najtežoj godini za Sisak, vjerujte, u posljednjih, rekla bih, 100 godina. Nakon pandemije, nakon lockdowna, nakon svih izazova koji nam je, dakle, koronavirus predstavio u ekonomskom i u svakom drugom smislu, dolazi katastrofalan potres i usprkos i unatoč svemu tome, u godinu dana da uspijemo s vlastitim snagama, znači bez ikakvog vanjskog financiranja, završiti u roku ovakvu dvoranu koja će sada u potpunosti zadovoljiti sve potrebe svih dvoranskih sportova, morate razumjeti zašto nam je onda danas cijeli dan osmijeh na licu. Ukupan trošak izgradnje i opremanja iznosi 46 milijuna i 450 tisuća kuna. Dakle, svi dvoranski sportovi i svi oni koji su se do sada gurali po školskim dvoranama neadekvatnim, svi oni koji su morali čekati u Brezovici da završi školska nastava i njihov sportski program, da bi onda mogli imati nekakve termine. Djevojčice, recimo, ženskog rukometnog kluba su imali termine u 10 navečer za treninge, što, složit ćete se sa mnom, nije za djecu te dobi primjereno. Sve će to sada biti puno lakše. Stoga smo i napravili dvoranu koja je, dakle, samo borilište je 2 puta veće od Brezovice, plus pomoćna dvorana 15x10 sa stijenom za penjanje koja će opet omogućiti neke nove sadržaje i za naše građane i neke nove programe športsko-rekreacijskom centru. Sportska dvorana namijenjena je za potrebe održavanja treninga i natjecanja u odbojci, sjedećoj odbojci, košarci, rukometu, futsalu, badmintonu, hrvanju, karateu i stolnom tenisu. Veselimo se što ćemo trenirati u njoj, igrati vrlo, vrlo bitne utakmice. Dve godine smo čekali na ovo da se napravi, stvarno napravljamo u rekordnom roku i stvarno, evo, svaka čast gradu što nam je... Sad imamo sve uvjete stvarno da stvaramo rezultate. Dugo godina zapostavljen dio grada dobiva potpuno novu vizuru, ne samo sa prekrasnom novom sportskom dvoranom koja ne bi bila ni upola ovoliko lijepa da nam Lunar nije napravio prekrasan mural i zapravo nam dao ton svim ostalim vizualima sportsko-rekreacijskog centra. Nekakvu dinamiku u ovaj prostor, preko puta Park and Ride koji će sljedeće godine ugledati svjetlo dana, koji će se početi raditi čim se za to steknu uvjeti, i naravno ova prometnica koja nam je sada svima postala najdraža da izbjegnemo semafore i uvijek veliku gužvu na Zagrebačkoj i dođemo nekako do komunalne zone puno lakše i puno brže. Sljedeće godine nas čeka još sanacija svih prometnica pristupnih prema ovoj dvorani, prije svega Zvonimirova i Kvirinova. A nadamo se da će konačno i tu mehanizam nam biti na raspolaganju kada nas čeka jedan veliki kapitalni projekt interpretacijskog centra Segesice Siscije, koji je, evo, 2 minute šetnje od ove dvorane. Dakle, ne samo da se Sisak budi, nego, dakle, cijeli Zeleni brijeg poprima potpuno nove vizure i dobiva sve ono što zaslužuje i što zaslužuju njegovi Sišćani. Dvorana na sebi ima i posebno dizajniran mural poznatog hrvatskog umjetnika Slavena Kostanovića, poznatijeg pod umjetničkim imenom Lunar, koji je ukrasio cijelu sportsku dvoranu u sklopu festivala ulične umjetnosti Ritink. Sisak je zapravo bio, između ostalog, i prvi grad gdje sam crtao izvan Zagreba. To je bilo davne 94. godine, tako da se zapravo suradnja sa Ritink festivalom prije nekakvih 5-6 godina, ali koliko već to bilo kad smo prvi put radili, desila zapravo kao nekakav logičan nastavak, a samim tim i suradnja sa oslikavanjem dvorane sportske ovdje. Ideja zapravo iza svega je bila nekakva poveznica sa sportom. Znači, meni su u glavi bile nekakve apstraktni dinamički oblici koji podsjećaju na razne sportove i koji podsjećaju na kompeticiju, na disciplinu, na rad, na dinamiku. Nisam želio raditi nekako sad ono figurativne
profanirane prikaze sporta, to mi se činilo možda malo prebanalno, ovo mi se činilo puno prikladnije i zapravo sama arhitektura koja je takva rafinirana, pročišćena, nametnula nekakav stil rada kojim inače ne pribjegavam jako često. Sportska dvorana ukupne građevinske bruto površine 4700 četvornih metara podijeljena je na veliku i malu dvoranu te može primiti oko 1500 gledatelja.